i glazbeni sastav, visoki napon, nešto onako za ples, lagano i kratko, ne treba to puno, pa ćemo nastaviti sa feštom. Svi možete ostati ovako društvo kako jeste, a ne možemo ovako, no evo, super, bravo, bravo. Najjači ste. Jesu malinci spremni? Pa jesu, oni su uvijek spremni. A vas molimo za jedan aplauz za naše Marence! Našu Marence dugo! To je to još jače, slabo, slabo, udarate slabo. Hvala lijepa glazbenom sastavu.